Ljubuški posljednja tri dana živi s Franjevačkom mladeži. Na Humcu, gdje je prije 20 godina osnovano prvo bratstvo Frame, danas se završava proslava jubilarnog rođendana i prvi nacionalni susret Framaša u Bosni i Hercegovini. Radost života i radost životu te život u Euharistiji obilježili su prvi nacionalni susret Franjevačke mladeži u BiH, koja u 54 mjesna bratstva okuplja 3000 mladih koji su obećali slijediti put Svetog Franje. Nije to lagano u vremenu punom kušnje i izazova, no mladi koji su izabrali taj put nikada se nisu pokolebali niti pokajali zbog toga. Pa za mene ovaj događaj znači nešto veliko i za mene i za moju župu, jer ovo je župa u kojoj je osnovana prva Frama u BiH. A jako je vruće, ali super se osjećavam, stvarno su nas super primili, ekipa je dobra, zabavljamo se, svi pjevamo, plešemo, super nam je. To je obećanje da ćemo u godinu dana slijediti put Franje, našeg oca Franje, znači slijediti život kakav je živio Sveti Franja. U našem radu ističu se razne aktivnosti poput raznih sekcija, od kojih je najaktivnija svakako karitativna, gdje mi u suradnji sa fratrima pomažemo najpotrebnijim župljanima, jel, kojima je pomoć najpotrebnija. Framaši imaju običaj reći da je Frama najbolji način života i ja to stvarno mogu posvjedočiti. Poznala sam mnogo mladih ljudi iz cijelog svijeta. Bili smo i na susretu u Španjolskoj prošle godine, tako da uglavnom jedno veliko iskustvo. Framašima je 20. rođendan i punoljetnost čestitao vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić, koji je zajedno s dvojicom franjevačkih provincijala predvodio Euharistiju. Pohvalio je duhovne asistente Framaša Franjevce. Ja ovaj susret razumijem kao prostor u kojem se malo sjeme stavlja u srce ovih mladih ljudi. Negdje vjerujem i sanjam da će plod ovog susreta, ovog zajedništva, biti vidljiv u njihovim životima tek u budućnosti. Mladi su htjeli zapravo ponovno obnoviti svoju ljubav prema evanđelju i u ovom zajedništvu zapravo slaviti svoj rođendan i onda zajedno onda nastaviti svoj hod u Frami, upravo nasljedujući Franju, onako kako je Sveti Franjo nasljedovao Krista. Uz pjesmu S Humca za kraj valja čuti i poruku što je Frama. Frama smo mi koje vidite danas ovdje, Frama BiH, Franjevačka mladež.